Draga braćo i sestre, drage prijatelji, sve vas koji ste ovo jutro došli na bogoslužje u Radićevu 30,
ali i sve vas koji ćete nas pratiti i sudjelovati u ovom bogoslužju preko YouTube kanala Baptističke crkve Zagreb. Želim uistinu srdačno pozdraviti u imenu Isusa Krista. Svako od nas je ovo jutro došao iz nekih svojih specifičnih životnih okolnosti. Vjerujem i sa različitim raspoloženjem. Netko je možda došao sa mirom u srcu, a netko sa nemirom. Netko je možda imao dovoljno vremena usredotočiti se, pripremiti svoje srce za zajedništvo sa Bogom, jedan sa drugim, a netko je možda imao težak tjedan, pun izazova i gužve. Volim reći i siguran sam da nas ima i onih ovdje među nama koji smo došli na mišiće. Možda su osjećaji bili protiv, možda nam se nije išlo, ali negdje racionalno smo se dojavili da bi to možda bio dobar potez. Mi bi htjeli reći da uvijek dolazimo u Dom Božji sa oduševljenjem. Ali mi smo samo ljudi sa svojim osjetilima koje nas bacaju kao na ljuljačke u svakodnevnom životu. I često nas izbace iz mira. Možda je nekom jutro zagorio ručak, možda se nismo spakirali na vrijeme, pa su neki drugi obitelji bili nervozni. Možda smo se porječkali oko nečeg. Ili možda stvarno imamo nešto što nas istinski muči i pritišće. I s tim smo došli. Ali ono što želim reći, mi ne dolazimo ovdje zanemariti stvaran svakodnevni život. Ne dolazimo ovdje ući u neko slatkasto, transcendentalno stanje gdje ćemo onda sat i pol biti u nekakvoj duhovnoj nirvani, a onda ćemo se nazad vratiti u životnu realnost. Ono što je uistinu posebno ovdje u ovom vremenu koje je pred nama, da možemo biti usredotočeni na onoga koji predstavlja temelj naših života. Usredotočeni na onoga koji je uistinu put, istina i život. Jer Bog nas je po svojoj milosti otkupio i spasio. Ovdje nisu savršeni ljudi, ovdje ne sjede savršeni ljudi. Ovdje sjede grešnici spašeni savršenom Božjom milošću. I zato došli smo izraziti zahvalnost Bogu za djelo spasenja koje je učinio kroz žrtvu i uskrsnuće svog Sina Isusa Krista, našeg Spasitelja. Došli smo k Isusu, zašto? Zato što On natovarene odmara. Došli smo izraziti divljenje i dati slavu Bogu svemogućem, Stvoritelju svega, kako kaže Božja riječ, koji nas je poznavao prije nego što smo začeti u utrobi majki svojih. Došli smo u zajedništvo jedan s drugim, jer se želimo ohrabrivati, podržati jedan drugoga, iskazati ljubav i brigu jedni za druge. I zato te pozivam, nemoj se iskopčati od svojih problema. Često volimo to reći, pustite sad sve na stranu. Ne, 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 ti nisi nevjernik, ti si vjernik. I zato donesi ono s čim si došao pred njega. Što god to bilo ovo jutro, i siguran sam da ćeš vidjeti Božje čudo. Da ćeš ovo jutro doživjeti Božje čudo u svom životu. Kako spremno te preuzima tvoje terete. Kako po Duhu Svetom donosi svježinu u tvoj život. Kako donosi snagu, radost i mir. Jer ne treba ti samo Bog nedjelje, nego i ponedjeljka. Zato ćemo ovo vrijeme slavljenja molitve, razmatranja riječi Božje i zajedništvo predati Bogu u molitvi. Ja vas pozivam da se ustanemo, da se udružimo zajedno u molitvi za blagoslov. Oče nebeski, ovdje smo otkupljeni kao tvoj narod, sakupljeni grješnici, milošću spašeni. Ja te molim da ovo jutro, ovo mjesto natopiš duhom svojim, da uistinu svako od nas bude otvoren za pjesmu, za molitvu, za razmatranje riječi Bože, za sve ono što si ti pripremio sa svog obilnog stola. Molimo te, Oče, da u nas staviš duh pokajanja, obnove i posvećenja, da možemo svoj pogled upreti tebi i stati na stijenu koja si ti. Blagoslovi svakog prisutnog i ovdje
i sve one koji nas prate u YouTube prenosu sada ili naknadno, Oče, molimo te za tvoj blagoslov. U ime Isusa Krista. Amen. Čitam iz psalma 18 i molim naš tim da dođe naprijed. Kaže psalmista ovako. Volim te, Bože, snagu moja. Bog je moja stijena, moja tvrđava i moj spasitelj. Bog mi je kao stijena na koju se sklanjam. On je moj štit. Svojom snagom me spašava, moja utvrda neosvojiva. Zazvao sam Boga koji je vrijedan slavljenja. On me spasio od neprijatelja. Evo dok stojimo ovako i pjevat ćemo i pjesmu pred tobom, stojimo mi. Stojimo mi, pred tobom stojimo mi, naša snaga je u tebi. Klanjamo se, slavimo te, jer ti divan si. Sveti Gospodin, veliki silan, on zemlju ispunja slavo. Sveti Gospodin, ispovijedajem svoju vjeru u Krista. Ja vjerujem u Krista, vjerujem da On je Boži Sin, da je umro i uskrsnuo. Ja vjerujem u Krista, vjerujem. Svršeno je sve. I vjerujem da je ovdje. I vjerujem da je ovdje. Među nama sam. Sa svojom snagom da liječi. Sa svojom snagom da liječi. Sa svojom snagom da liječi. I milošću da prašta sve. Ja vjerujem. Ja vjerujem u Krista.
sa svojom snagom da liječi i milošću da prašta sve. I vjerujem da je ovdje. Psalam 18. Bože, ti moju svjetiljku pališ, moju tamu obasjavaš. Zaštitio si me svojim spasenjem, tvoja me desna ruka podržava, tvoja me pomoć uzvisuje. Širok put predamnom si raskrčio da se ne bi spotaknuo. Bog je savršen u svojim djelima, Bog ispunjava svoje obećanja. On je zaštita svakome tko se njemu sklanja, jer nema drugog Boga osim ovoga i nema stijene osim našega Boga. Želim reći što za mene Isus znači. Želim reći što za mene Isus znači, otkad shvati da on prijatelj je moj. Promjena je nastala u mom životu, oslobodio me teškog greha moj. Nitko za me. Nitko za me. Thank you.
budimo jedno vrijeme u molitvi, zahvalnosti za ono što je Krist učinio. Molimo u kratkim molitvama, molim vas. Oče nebeski, hvala ti što si već čuo i ovom narodnom tjednu, što si mi dao zdravlje, snagu, za dane poslova i za odmor i za sve što je bilo potrebno. Hvala ti što si sa mnom i kad sam radostan i kad mi ide i onda kad imam problema i kad imam teškoća. Hvala ti što si sa mnom i kad padnem, kad pogriješim, kad odlutam od tebe, ali me ti dalje tražiš i vraćaš me natrag na pravi put. Hvala ti na tome, pomogni mi i dalje u životu i svima nama. I da pored svega što se u svijetu događa, da shvatimo da ti vodiš i brineš se za sve nas ljude, da želiš da imaš zajednicu s nama, a isto tako da ćeš jedan dan doći po nas, da nas odvedeš u onu nebesku domovinu gdje u biti je naš dom pravi, ovdje smo samo došljaci i gosti. Amen. Gospodine, neka je blagoslovljeno tvoje sveto ime. I želim ti reći hvala što si me tražio i što si me našao. Hvala ti što nisi digao ruke od mene i što nisi odustao, Gospodine. I želim ti reći da sada srce moje tebi pripada. Ti ga oblikuj, Gospodine. Ti ga oblikuj na svoju sliku. Mijenjaj u meni ono što se još uvijek bori kao čovjek. Želim biti sličan tebi, Gospodine. Neka tvoja milost danas bude ta koja će biti nama otkrivena sve više i više. Neka tvoja milost bude ta koja će danas djelovati među nama, Gospodine. Tvoj Duh Sveti, neka obilno blagoslovi i ispuni svako srce koje je ovdje. I riječ tvoje, Gospodine, da nam obznani, da nam je objasni, da nas vodi u život svaki dan. Neka je blagoslovljeno ovo vrijeme tebi na slavu, Gospodine naš. Glasova diže, u kojem vijesti dolaze brzinom cijeplosti. Boče, živimo u vrijeme straha, u vrijeme borbi, u vrijeme, Gospode, kad ljudi griješe više nego ikad. A tvoja milost još uvijek traje. I zahvala sam ti za to, Gospodine. Pred tvojim prijestoljem stojim, u molitvi sa svetima, za one koji sada pate, za oni koji sada žive okruženi zlom na dohvat ruke. I molim te za mudrost i za snagu svima nama, za novo svježe otkrivenje tebe u svima nama. Molim te, Gospode, da se tvoj narod u svojoj punini vrati tebi, da bi mogao svijetliti u svijetu koji je pun zla i koji treba, Gospode, riječ o tebi. I vrijeme je za spasenje, Gospode. Pomozi nam da budemo oni koji će ovom vremenu djelovati točno tako kako treba. Blagoslovim tvoje sveto ime i zahvala sam ti za to prijateljstvo neba. Za to, Gospode, što si dao svoj život za mene. Što ti nikad nisi digao ruke. Kad bi ja sama od sebe digla ruke, ti ne bi digao. Gospode, dostojan si slave i časti i pred tvojim se prijestoljem klanjam i molim te, duše sveti,
duboko u našim srcima. Govori, Oče, osvježi nam, Gospode, radost spasenja. Osvježi nam, Gospode Isuse, radost susreta s Tobom, jer Ti si živi, ovdje si među nama. Blagoslivim Tvoje sveto ime, Jagajče, blagoslivim Tvoje sveto ime, Kralju kraljeva, Gospodaru gospodara. Ti si jedini Bog i Tebi se živome Bogu klanjamo. Primi slavu i čast iz naših srca, iz naših usta i svega što radimo. U imenu Tvojemu svetu Ti to molim. Hvala Ti što si me u banove svoje urezao. Molim Te, Gospode, za sve naše bolesti. Molim Te da je mir, Tvoj mir koji nadila za svaki ljudski um i molim Te istiti sve na dobro. Amen. Amen. Hvala Ti, Isuse, što si Ti smisao i mog života. Hvala Ti, Isuse, što Ti obnavljaš Trsku napuklu. Hvala Ti, Isuse, što je sve u Tvojoj kontroli. Hvala Ti, Isuse, što si poslušan svom ocu, bio i jesi. Hvala Ti, Oče nebeski, za Isusa Krista, za Duha Svetoga. I hvala Ti što si Ti sve u svemu. Hvala Ti što nas blagosiljaš na razne načine, pa i sad u zajedništvu oko Tvoje riječi. Slava i hvala Tvom svetom imenu. Amen. Kamo da odemo Tebe? Kamo da od Tvog duha pobjegnem? Ti svega me proničeš, Bože. Moji putevi Tebi znani su. Pjevajmo zajedno ovu pjesmu, predanja. Ako netko želi sjesti, budite slobodni, slavite Gospodina onako kako vam odgovara. Thank you.
još malo psalam 18. Bog je živ, blagoslovljena moja stijena, uzvišen Bog koji me spašava. Zato te, Bože, slavim među narodima i pjevam hvalospjeve Tvome imenu. Stavio sam jednu pjesmu koja će možda biti nekima i nepoznata, ali meni posebno draga i stara pjesma. Po cijelom svijetu Duh Sveti djeluje. Uistinu, bez Duha Svetoga ne možemo zamisliti kršćanski život. Ohrabrujem vas da se otvarate za Duha Svetoga, da usmjeravate svoje misli prema njemu. Isus je odlazio i rekao, ako vam ne pošaljem Duha Svetoga, bit će loše, neće biti dobro. Ne možete bez njega ništa. I zato pjevajmo ovu pjesmu punim srcem, baš na ovom mjestu, duboko u mom srcu, Duh Sveti djeluje. Po cijelom svijetu. Dobro jutro, draga braćo i sestre. Kao što i priliči današnjim vremenskim uvjetima, red je na meni da propovjedam ovog jutra. Naš pastor je u Slavonskom Brodu na konferenciji za mlade. Imaju tamo izvrsno zajedništvo. Evo, nadam se da ćemo, kao što smo imali izvrsno slavljenje, da ćemo i zajedno uživati u riječi Božje. Ovog tjedna započeli smo naš projekt Izazov 40. Sjećam se, prije 7 godina započeli smo, nazvali smo to Moja molitvena bilježnica. I nekako se ta molitvena bilježnica razvila u Izazov 40. Ja sad gledam što je sve ovog tjedna krenulo. Te mi dolazi na WhatsApp, dolazi na mail, dolazi TikTok, Instagram, Facebook, sve to. Ja sam lagano pogubljen u svim tim društvenim mrežama, ali vjerujem da je to jako dobro za sve one koji možda prate, koji su aktivni na društvenim mrežama, da čuju i da se susretnu sa Božjom riječi.
I zaista sam zahvalan svima onima koji su se uključili u ovaj projekt. Čini mi se negdje više od 60 ljudi su na ovaj ili onaj način uključeni, ne bi li Božja riječ došla do ljudi koji ga traže. I zaista sam sretan, ponosan, zahvalan što smo to pokrenuli, ali bit ću još zahvalniji ako ćemo mi to doista pratiti, ako ćemo čitati, ako ćemo moliti, ako će Bog doista dodirnuti i one za koje nismo znali da su među nama i da ih je Bog pripremio za sebe. I to je naš mali doprinos. I tema našeg izazova 40 ove godine je tragom Božjih obećanja. I ja si ne mogu ovako pomoći. Ja kad čujem riječ obećanje, meni je prva asocijacija obećanje ludom radovanje. Ja ne znam kako je to kod vas. Ali mi smo skloni kao ljudi davati obećanja za koja možda nekad i unaprijed smo svjesni da ih nećemo ispuniti, ali nekako nam je neugodno reći ne, pa nekako ćemo obećati, nadamo se da ćemo to naše obećanje ispuniti ili jednostavno nas naše okolnosti sprječavaju tom da ispunimo to naše obećanje. A za nekoga možemo reći da je stvarno čovjek od riječi, da ono što kaže, da doista i ispuni. Da ono što obeća znamo da će sigurno ispuniti. I kad razmišljamo o Božjim obećanjima, meni uvijek dođe jedan lik iz crkvene povijesti, jedan prvi baptistički misionar koji je iz Amerike otišao u Burmu 1813. godine, zvao se Adoniram Judson. Inače, za baptiste kažu da su oni započeli tu nekakvu modernu misiju sa Williamom Careyem 1792. godine. A ovaj čovjek je krenuo iz Amerike na put u Burmu ili današnji Mijanmar i bio pripadnik takozvane kongregacijske crkve koja inače je vjerovala u krštenje djece. I on je tijekom tog putovanja, on je proučavao Bibliju i došao do uvjerenja da je krštenje vjerujućih ono na što nas Novi Zavjet poziva. I znate, mi kad kažemo da vjerujemo, mi ne vjerujemo u krštenje odraslih. Mi vjerujemo u krštenje vjerujućih. Nije važna dob, važno je ono što vjerujemo. I taj čovjek proveo je u misiji 37 godina. U tih 37 godina umirala su mu i djeca i supruge i u tih 37 godina samo jednom otišao u Ameriku i kada je došao tamo od napora, od bolesti koje je doživio, svih trauma, patnji kojima se susretu u svom životu, a dočekali su ga kao zvijezdu, kao nekoga poput današnjih zvijezda. Ali on nije mogao, moraju govoriti uz pomoć prevoditelja. Nekoga toliko je pluća su mu bila oštećena i on je govorio i neko je morao taj glas pojačati da se čuje ono što on govori. U tom svoj službi započeo je, napravio gramatiku burmanskog jezika, preveo je Bibliju na burmanski jezik. Dan danas, on je od 1830. do 1850. bio misionar u Burmi ili Mijanmaru, dan danas kažu da je to vjerojatno najbolji prijevod koji oni imaju na svom jeziku. I taj čovjek čija služba je bila ispunjena odricanjem, patnjom, bolestima, neimaštinom, rekao je: naša budućnost je sigurna kao što su sigurna Božja obećanja. Božje obećanje je nešto što je čvrsto, što je sigurno, jer Bog nije čovjek. I zato želim ovih 40 dana da idemo tragom Božjih obećanja, onoga što je Bog obećao za svako svoje stvorenje. I promatrat ćemo to kroz prizmu povijesti spasenja. Povijest spasenja je više jedan teološki pojam koji označava, mi kad čitamo Bibliju, ona nije
niti znanstveni udžbenik, ona nije niti autobiografija na koju bismo navikli kada čitamo o nekim ljudima, nije obična knjiga, već je knjiga koja govori o Božjem zahvatu u čovječanstvo, o Bogu koji dolazi i djeluje povijesti čovječanstva, o Bogu koji se savršeno objavio u Isusu Kristu. I zato ćemo danas krenuti od samog početka. Tragom Božjih obećanja, dar života. Čitamo u knjizi Postanka, prvom poglavlju, 26. i 27. retku. Načinimo čovjeka na svoju sliku, sebi slična, da bude gospodar ribama morskim, pticama nebeskim i stoci svoj zemlji i svim gmizavcima što puze po zemlji. Na svoju sliku stvori Bog čovjeka, na sliku Božju on ga stvori, muško i žensko stvori ih. I pitamo se kako je sve počelo, kako je nastao život na zemlji, kako je nastao čovjek. Uvodni tekst u Izazovu 40 govore o tome. O savršeno stvorenom svijetu, savršeno stvorenom čovjeku i da smo stvoreni za savršeni odnos. Ako niste čitali, ja vas potičem da to čitate. Ali kad dolazimo do Božje riječi, vidimo i čitamo biblijska izvješta o stvaranju u prvom i u drugom poglavlju. I bibličari će reći da se razlikuje prvo izvješće o stvaranju, od drugog izvješća o stvaranju. Neki ljudi vole raspravljati na temelju tih tekstova o evoluciji, o kreacionizmu, da li bilo u 6 dana, da li bilo u nekakvom dužem vremenskom periodu, u milijardama godina. I mi kao kršćani uvijek nađemo izgovor za raspravu. I uvijek nađemo povod da se ne slažemo. I uvijek nađemo načina kako da se dijelimo, kako da nemamo veze jedni s drugima. Ja nisam niti znanstvenik, nisam niti biolog, niti kemičar, ni fizičar. Čak mi ti predmeti nisu baš nešto niti išli u školi. I ne želim se upuštati u te diskusije, jer nisam zato dovoljno stručan. Ali mi koji vjerujemo, možemo se složiti sigurno u nekoliko činjenica. Prva je da Bog je stvoritelj svijeta. Bog je stvoritelj svijeta i Bog je darivatelj života. I ono što je Bog stvorio jest dobro i na kraju stvaranja on kaže da je veoma dobro. Jer ono što Bog čini jest dobro, jest veoma dobro, jest savršeno. I mi nekad zaboravimo gledati svijet oko sebe u kojem živimo, uživati u ljepoti Božjeg stvaranja, u Božjim stvorenjima. Kao da u ovom užurbanom načinu života zaboravili smo na taj prekrasni dar, svijet u kome živimo i kojeg Bog je stvorio za nas. I čovjeka kao vrhunac, krunu stvaranja. I čitamo psalmu 8. Gledam ti nebesa, dijelo prstiju tvojih, mjesec i zvijezde što ih učvrsti, pa što je čovjek da ga se spominješ, sin čovječi te ga pohodiš. Ti ga učini malo manjim od Boga, slavom i sjajem njega okruni, vlast mu dade na dijelima ruku svojih, njemu pod noge sve podloži. Čovjek je stvoren na sliku Božju. Učini ga malo manjem od Boga, slavom i sjajem njega okruni. I zato što je stvoren na sliku Božju, svaka osoba ima svoje dostojanstvo i svakoj osobi trebamo prepoznati Božje stvorenje. Takav treba biti odnos od nas prema svakom čovjeku, jer je svaki čovjek stvorenje Božje, bez obzira
kakva uvjerenja imao, kakav svjetonazor imao, koliko nam se sviđao ili ne sviđao. I doista, kad idemo tragom Božjih obećanja, možemo vidjeti stvaranje i dar života. Boga koji je stvorio svijet, Boga koji je stvorio čovjeka. A ipak, ova idilično ispričana priča o stvaranju kao da je u suprotnosti sa svijetom u kojem živimo. U ovom palom svijetu, svijetu ratova, svijetu potresa, nepogoda, neimaština i svega toga što nas okružuje. Evo, prije dva dana, prošle godinu dana od rata u Ukrajini, nije prošlo niti mjesec dana od potresa u Turskoj. I sve su to situacije koje postavljaju pred nas pitanja. Iako smo pošteni, sigurno ćemo se zamisliti nad njima. Gdje je zapelo? Što je krenulo po krivu? U tom savršenom Božjem svijetu koga je Bog stvorio. Za biblijskog pisca čitamo u trećem poglavlju knjige Postanka, u osmom retku, u to čuju korak Jahve Boga koji je šetao vrtom za dnevnog povjetarca i sakriju se čovjek i njegova žena pred Jahvom Bogom među stabla u vrtu. Jahve Bog zovne čovjeka, gdje si? Reče mu, on odgovori, čuo sam tvoj korak po vrtu, pobojah se jer sam go pa se sakrih. Na to mu reče, tko ti kaza da si go? Ti si dakle jeo sa stabla sa kojeg sam ti zabranio jesti. Čovjek odgovori, žena koju si stavio uza me, ona mi je dala sa stabla, pa sam jeo. Jahve Bog reče ženi, što si to učinila? I vrlo je zanimljiv tekst koji je jedna osoba među nama napisala za današnji dan. Upravo o ovom događaju. Ja vas pozivam da čitate. I znate ono što je dobro u našem izazovu 40? Ako odete od ozada gledat ko je pisao koji tekst, tamo su autori po abecedi složeni, a nije složeno tko je pisao koji tekst. Tako da vam zada malo ipak da vas ponikne, potakne da malo tragate tko je što napisao, ako vas to zanima. Ako ne prepoznate odmah. Zajedništvo između čovjeka i Boga je ugroženo. Odnos povjerenja je prekinut. Upozorenje nije bilo dovoljno. Odlučnost da se krene vlastitim putem čini se boljim rješenjem. I poslušnost Bogu nije tako atraktivna opcija. Pisac knjige Postanka želi opisati kako je nastala odvojenost čovjeka od Boga. Želi opisati kako je grijeh ušao i postao dio stvarnosti. I prije nego što osuđujemo ili sudimo Adama i Evu, bolje je da pogledamo sebe. Ja znam nekada reći da sam recimo ja bio u raju ili neki ljude koje ja poznam i da mi je slučajno Bog pokazao drvo s kojeg ja ne bi trebao uzeti, ja bi već bio na tom drvetu. Čisto da pokažem da volim napraviti po svome. Zato mi volimo osuditi druge prije nego što pogledamo sebe. Ali ono što je važno, i volimo gledati što je to grijeh. Sretan sam da je naš pastor Filip odgovarao našim mladima, mislim da su imali jedno tri omladinska sastanka o grijehu. I svašta su ga ispitivali, bilo mu je sasvim zanimljivo. Ali u osnovi, grijeh je ono što nas odvaja od Boga. Čin ili nešto što ćemo učiniti je samo posljedica toga da nam taj odnos više nije važan ili da smo zaboravili. Sve ono što nas odvaja od Boga, što razdvaja čovjeka od Boga, to je grijeh. I grijeh u osnovi nije
prvenstveno ta etička dimenzija, iako u moralnom smislu grijeh to i je. Ali ono proizlazi iz toga što je odnos između čovjeka i Boga prekinut. I zato ono što nas razdvaja od Boga, ono što nas razdvaja čovjeka od čovjeka, ono što razdvaja jedne od drugih, to je grijeh. Može biti ponos, može biti samodostatnost, može biti bilo kakav čin koji smo povrijedili i ranili jedni druge. I to je naše stanje. To je posljedica našeg pada, posljedica našeg grijeha. Posljedica da postoje ratovi, da postoje nerazumijevanje, da postoji da želimo ono što nama ne pripada, a pripada drugome. I da ne biramo sredstva kako bi došli do onoga što nama ne pripada. Do onoga što pripada samo Bogu. I mi smo pali ljudi, ljudi griješnici, koji smo odvojeni od Boga. I kad govorimo o životu, trebamo biti svjesni činjenice da je Bog darivatelj života, da je On stvoritelj svega, ali isto tako trebamo biti svjesni činjenice da smo mi ljudi koji smo grešnici, koji smo odvojeni od Boga, koji smo odvojeni jedni od drugih. I kad govorimo o tragom Božjih obećanja, u ovom vremenu priprave za Uskrs, neki vole korizmu, neki ne vole korizmu. Sad vi si odaberite kako želite. Za nas koji smo onako odrasli u našim zajednicama, tradicionalno mi ćemo reći da je nama svaki dan Božić. Jel tako? Svaki dan je Božić jer se Krist može roditi u našim srcima. Zašto bi mi imali korizmu, to imaju oni neki drugi. Mi to ne radimo, mi to nismo nikada radili. Ali pripraviti se za susret sa uskrsnim Gospodinom je uvijek dobro. Uvijek je dobro biti u stanju pripravnosti. U stanju da se susretnemo sa našim Bogom, sa našim stvoriteljem, sa našim spasiteljem. I pjevali smo danas tijekom našeg slavljenja Ja vjerujem u Krista. I vjerujemo u uskrslog Gospodina Isusa Krista. I vjerujemo da je vrhunac Božje objave Isus Krist, Božji Sin i Spasitelj, onaj koji je živio, umro i uskrsnuo. I kroz njega tumačimo pismo, tumačimo svijet oko sebe. I povijest spasenja doživljava svoj vrhunac u životu, smrti i uskrsnuću Isusa Krista. I Pavao kao farizej, kao vrsni poznavatelj pisma, kao revnitelj, a sada obraćenik kojeg je Isus susreo na putu za Damask, postaje gorljiv svjedok Kristov. I sve se tumači u Kristu i kroz Krista. I Pavao će reći tamo u Kološanima da je Krist savršena slika Boga nevidljivoga i da je sve stvoreno u njemu i za njega i po njemu. I tako se i tumači odnos Adama i Krista. U Rimljanima 5.12 do 21 i u 1. Korinčanima čitamo o tome. Možemo staviti tekst iz Rimljanima poslanice. I u tom tekstu Pavao govori, on će reći u Korinčanima, kao što u Adamu svi umiru, tako će i u Kristu svi biti oživljeni. On u Rimljanima poslanici govori o tome da je Adam slika ili tip onoga koji ima doći. I zbog toga, kao što po jednom čovjeku uđe u svijet grijeh i po grijehu smrt i time što svi sagriješiše, na sve ljude prijeđe smrt. Smrt je posljedica grijeha. Smrt je posljedica pada.
I dalje će Pavao razrađivati svoju tezu i reći će, ali s darom nije kao s grijehom. Jer ako su grijehom jednoga mnogi umrli, mnogo se obilatije na sve razlila milost Božja, milost darovana u jednom čovjeku, Isusu Kristu. U ovom tekstu vidimo odnos grijeha i milosti. I kaže Pavao da presuda nakon jednog grijeha jest osuda, a dar nakon mnogih grijeha da je opravdanje. Dakle, grijeh jednoga svim ljudima na osudu i tako i pravednost jednoga svim ljudima na opravdanje, na život. I ono što želi ovaj tekst reći, da grijeh ne može pobijediti milost, da grijeh ne može nadmašiti milost, da količina grijeha nije veća od količine milosti, da dar života, da smo stvoreni na sliku Božju, koja je padom narušena i kao posljedicu ima smrt, sa darom milosti je život vječni u Isusu Kristu. I taj dar, kao i svaki dar, se može prihvatiti, a može se i odbiti. Mi bi nekako iz pristojnosti, kad nam neko nešto pokloni, mi ćemo to uzeti. Onako da ispadnemo pristojni. Da ne uvrijedimo onoga ko nam želi nešto dati. A prema Bogu smo puno bezobrazniji. Puno smo drskiji. Ono što nam On nudi, mi kao da ne želimo prihvatiti. A On nam nudi život. I to život vječni. Ne samo da se divimo stvaranju, ne samo da se divimo stvorenju, ne samo da smo svjesni pada, posljedica grijeha, naše smrtnosti, naše krhkosti, već da smo spremni prihvatiti dar Božji koji je u Isusu Kristu, a to je vječni život. I dok pratimo tragove Božjih obećanja, približimo se Bogu, upoznajmo ga i spoznajmo ga bolje. Neka nam Duh Sveti otvori oči naših srca, da odvojimo naše vrijeme za molitvu, za zajedništvo s Bogom, da se otvorimo Kristu koji nas iznova poziva k sebi prvi puta i stoti puta. Znate, volim ovdje kad kaže dar nakon mnogih grijeha, gdje se mnogo obilatije izlila, razlila milost Božja. Bog nas uvijek iznova poziva k sebi. I kad promišljamo o daru života što smo dobili, ja jako volim pjesmu Marina Karačića Pustinja. Poslušajte si, ali u refrenu on kaže ovako. Jesam li ono što si stvorio onakav kakvog si me želio, jesam li? Glas koji daje od sebe sve da tvoje ime svijetom odjekuje. Mnogo toga ne zaslužujem, ali ti mi sve u ljubavi daruješ. Koliko srce tebe žedno je, samo ti to znaš. Vrijeme priprave za Uskrs jest upravo vrijeme naše vlastite priprave, susreta sa Gospodinom. Bogom koji je stvoritelj svega, koji je darivatelj života, a koji nam u Isusu Kristu nudi život vječni. Volio bih da u ovom vremenu budemo što svjesniji, što bliži našem Gospodinu. Da ga što više upoznamo, da ga što više spoznamo, da ga što više ljubimo. I na taj način smisao i svrha našeg života će postati jasniji. Jer smo stvoreni da Boga proslavimo,
da njega svjedočimo, da s njime živimo. I vrijeme koje smo dobili neka bude vrijeme povjerenja u Božje obećanja, da je život koji imamo dar od Boga. I znate, volim jednu misao kad sam čitao ovaj tekst iz Rimljanima poslanice, on kasnije nastavlja u 6. poglavlju kad govori o tome da li bismo trebali nastaviti griješiti, jer će se milost izobilnije izliti ako što više griješimo. Kao da to nas navodi na neki krivi zaključak. Jedan poznati njemački teolog Günter Bonka mi je rekao ovako: nemamo ni jedan drugi život koji bismo grijehu mogli prepustiti. Draga braćo i sestre, nemojmo ovo vrijeme koje je pred nama, koje nam je Bog dao, dati onome što nas odvaja od Boga. Dati onome što nas odvaja jedni od drugih. Radujmo se životu koji smo dobili. Radujmo se okolnostima u kojima živimo. Radujmo se životu kojem imamo u Isusu Kristu. Jer nemamo ni jedan drugi život osim ovoga kojeg nam je Bog dao. Zato ga iskoristimo na slavu Božju. Amen. Spasitelj, ti si svaki moj dan, tvojom je rukom oblikovan i odavno je isplaniran. Nježno me zoveš u svoju prisutnost, voleći me Duhom Svetim, uči me ti živjeti uvijek po tvojoj volji. Čujem sad ja tvoj sveti poziv, predajem se dok zoveš me u naručje svoje. Vodi me, molim te. Uzmi, promijeni, ispuni me, upotrijebi. U ruke dajem se, Lončare. Thank you.
Imao sam nekako na srcu staviti još jednu pjesmu prije naše završne pjesme. Pastor Željko je govorio o tome da živimo u palom svijetu i uistinu živimo u svijetu patnje. Ali ono što je isto tako rekao da je Bog napravio ovaj svijet i rekao veoma je dobro. I kad razmišljamo o Božjem zahvatu u naše živote, da je posegnuo za nama, da nas je stavio na čvrsto tlo, na stijenu, onda je pitanje koja je naša uloga tu. I izabrao sam pjesmu Duboka je čežnja naših srca, Gospode, da snagom duha svog ti iscijeliš našu zemlju. I mi kao sljedbenici Isusa Krista uistinu smo pozvani za dobro. Pozvani smo za ono dobro koje je Bog u prvobitnoj svojoj namjeri imao. I dok pjevamo ovu pjesmu, razmišljajmo i ljudima koji pate trenutno, koji su možda bez svoga doma, negdje na hladnoći, oni koji su danas možda izgubili svoje mile i drage na bojištu u Ukrajini. Jer mislim da kad uopće razmišljamo o svjedočenju evangelizacije bez suosjećanja sa ovim svijetom, onog Kristovog suosjećanja koje on stavlja u naša srca po Duhu Svetom, nema ni evangelizacije ni svjedočanstva. I dok molimo za iscjeljenje, molimo i razmišljamo o ljudima koji danas su u velikoj patnji, koji su možda bez Boga, koji trebaju Božju blizinu, Božji zahvat. Neka ova pjesma, dok ju pjevamo, bude uistinu naša zajednička molitva. Duboka je čežnja naših srca. Možemo se ustati za ovu pjesmu. Gospode, tvoj duh se približava, snažan val će nas preplaviti. Gospode, tvoj duh se približava, snažan val će nas preplaviti. Gospode, tvoj duh se približava. Gospode, tvoj duh se približava. Snažan val će nas preplaviti. Pravednošću oproštenje. Molimo za probuđenje. Cijeli narod. Sad bez glazbe i cijeli narod. I cijeli narod, našu zemlju.
molim vas da ostanemo još stajati. Imamo par kratkih informacija. Danas u 18 sati bit će informativna skupština ili skup informativni. Svi ste srdačno pozvani da dođete, bez obzira da li ste član ili prijatelj ove zajednice. Dođite sa svojim pitanjima da možemo zajedno razgovarati onome što je dobro za budućnost ove zajednice i onome što je volja Božja za našu zajednicu. Isto tako sljedeće nedjelje, odmah nakon Bogoštovlja ujutro, imat ćemo našu redovitu godišnju skupštinu. Ohrabrujem vas da dođete sljedeći tjedan, da nas bude u što većem broju. Pastor Željko je spomenuo izazov 40, još imamo primjeraka u hodniku, još stignete uhvatiti ritam, neki su počeli tamo utrak srijeda, pa onda uzmite sa sobom, ima i na engleskom i na hrvatskom jeziku, tako da stvarno vas ohrabrujemo za čitanje izazova 40. Evo, pjevat ćemo našu završnu pjesmu za vrijeme koje ćemo sakupiti dobrovoljni prilog. Biblija nas uči da Bog voli darivatelje veselog srca. Pa onda ja vas ohrabrujem da svoje srce stavite u veseli položaj. Moj Gospode, divim se tebi. Ti si pravedan, mrzi
štujem te. Ja štujem te, ja štujem te, ja štujem te. Neka te Bog blagoslovi i čuva. Neka ti Bog bude dobar i milostiv. Neka ti Bog bude naklonjen i da ti mir. Uživajte u tjednu koji je pred nama. Prepustite se Duhu Svetom, razapnite svoje jedra da može lijepo napuhati to da idete kud Bog hoće. Amen. Thank you.